Građani Bosne i Hercegovine danas biraju novu vlast koja će ih voditi naredne 4 godine. Tako je i u Tuzli, gdje je veliki broj građana već u 7 sati izašao na svoje biračko mjesto. Pravo glasa na ovogodišnjim općim izborima ima 109.784 građana Tuzle. Sva biračka mjesta, njih 160, otvorena su na vrijeme, osim jednog u gimnaziji Meša Selimović, gdje se kasnilo 20 minuta zbog greške u brojanju listića. Biračko mjesto u osnovnoj školi Kreka otvoreno je tačno u 7 sati, a pravo glasa na ovom biračkom mjestu ima 2.264 građana. Mi smo tu bili jutros 6 sati, 5 članova, odnosno predsjednik, 4 člana biračkog odbora, kao i 4 posmatrača. U periodu do 7 sati su svi bili tu, pregledano, biračko mjesto otvoreno u 7 na vrijeme, tako da za sad je sve u najboljem redu. Iako pravo glasa na biračkom mjestu u osnovnoj školi Kreka ima više od 2000 građana, odziv u prva 2 sata od otvaranja nije bio značajan. Mogu reći da je poprilično slab odziv. Od jutros nekih 40-ak do sad je birača bilo, od ukupno 811 koliko imamo na našem biračkom spisku. Po prvi put na izborima u Bosni i Hercegovini glasačke kabine su okrenute prema biračkim odborima, a glasački listići su ovjereni štembiljima. Birači su, kaže Osmanović, dobro prihvatili ove promjene. Nema zamjerki na to, osim na mobilni telefon. Imali smo već par ljudi koji su imali namjeru da fotografišu svoj listić, tako da im to nekako nije baš pravo da tako kažem, ali uglavnom poštuju pravila. Građani koji su jutros došli da glasaju očekuju određene promjene na bolje. Ja vjerujem da će biti bolje, vidim da nikad još nisam čekao u redu za glasanje. A vidim da je narodu prekipjelo i da će želi da promijeni, vjerovatno. Pa eto, došla sam čisto da ispunim svoju građansku dužnost, a da nešto posebno očekujem, ne očekujem. Ali se nadam. Pošto mladi inače odlaze iz Bosne i Hercegovine i govore da nema izbora, da nema budućnosti ovdje, ovo je prilika da mi pokažemo da možemo nešto promijeniti, da damo sve od sebe, pa onda ako već ne može onda da odemo, da ne idemo bez truda. I očekuješ li ti sad neke promjene? Pa očekujem, naravno, sve zavisi do naroda kako će izabrati. Promjene su u našim rukama, sad potrebno da što više izađemo, što većim broju na izbore. Biračka mjesta u cijeloj Bosni i Hercegovini, njih više od 5000, bit će otvorena do 19 sati, a prvi preliminarni rezultati mogli bi biti poznati i za ponoći.